Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetna mi je čast u studiju Bujice po prvi puta pozdraviti, večeras imam dva gosta, evo na prvome mjestu hrvatskog mandelu, doktora Marka Veselicu, predsjednika Hrvatskog društva političkih zatvorenika, žrtava komunizma. Gospodine Veselica, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala vam, poziv. S nama je i bivši državni pravobranitelj i dopredsjednik istog društva, gospodin Petar Šale. Gospodine Šale, i vama dobro večer. Dobro večer. Gospodin Veselica je za Hrvatsku odrobijao u Titovoj komunističkoj Jugoslaviji 11 godina i 46 dana, a gospodin Petar Šale punih 6 godina. O nekim njihovim iskustvima i o tome kako Hrvatsku vide danas razgovarat ćemo u nastavku emisije. A na početku, zbog velikog interesa javnosti, zbog prije svega gledatelja Bujice, a nema ih malo, i zbog opsežnog i istinitog informiranja, idemo vidjeti što se jučer i danas događalo u Vukovaru. Ovaj puta prednost imaju žene koje su uistinu vjerne gledateljice Bujice i danas smo i u Sotinu kraj Vukovara i u Zagrebu razgovarali sa heroinama koje su skinule ploče sa agresorskim ćiriličnim pismom i sad ih Zoran Milanović, Arsen Bauk, Ranko Ostojić i ekipa žele strpati u zatvor. Prema informacijama iz krugova bliskih vlasti, nakon Tomislava Josića, Marijana Živkovića, Stiva Culeja i još nekolicine vukovarskih branitelja, zatvorske kazne zbog skidanja ćiriličnih ploča mogle bi snaći i 4 žene. Prve na udaru Milanovićevog pravosuđa biti će 2 majke poginulih hrvatskih branitelja. Obje su iz Sotina. Više nisam mogla, je tih naši ljudi koji su prije te ploče skidali, razbijale, već kako je to bilo, nisam mogla više stajati sa strane i gledati. Adrenalin je proradio, sad ili nikad. Za mene to pismo predstavlja zločin. Jer pod tim pismom ubijani su svi ti naši ljudi, zatvarani su. I ja samo mogu reći da sam sada ponosna što sam sa isto majkom koja je izgubila sina i ostale koje će vam ona reći, skinila tu ploču. Danas mi je lakše, neki teret mi je pao sa duše, što kažu. Biserke Ljubić, četnici su ubili sina Ivana, pripadnika Tigrova, a izgubila je brata Vlatka te oca Tomislava Marinovića, kojeg traži već 23 godine. Kad se sjetim svoga sina, s kojim sam se pozdravila, koji je otišao u Zagreb, jer je bio pripadnik prve gardijske brigade. Kad sam iz logora, iz Borova sela, izišla preko Bosanskog Šamca, Slavonskog Broda i došla do Zagreba, saznala sam da je živ, da je u Rakitiju. Dogovorili smo se 28.11. da se nađemo u Rakitiju, sačekao me je, vidjeli smo se, ispričali smo se, izmijenili smo dojmove. Rekao je, mama, imam sada zadatak, neću od njega odustat. Idem sa dečkima na teritoriju zapadne Slavonije i nadam se za Božić da ću biti slobodan i bit ćemo skupa. Međutim, 29. ujutro, 11. otišao je na teren, na Nobljansko ratište, 7.12. je poginuo. Ja sam saznala 20.11. jer sam bila u Sloveniji kod rođaka, nisu me našli u Zagrebu. Imali su informaciju da sam došla, ali nisu znali gdje sam. Tako da su ga oni sahranili bez ikoga od nas. A drugi sin i muž su mi bili zarobljeni u Sremskoj Mitrovici. Sina Anice Ljubaskovač, Hrvoja, četnici su iz vukovarske bolnice odveli u pidžami i papučama. Teško ranjenog likvidirali su ga na Ovčari. Anica je u ratu izgubila i zeta Đuku Luketića, kojeg su Srbi zaklali u Lovasu. Izgubila sam
jedinog sina, jedinog sina. Za mene su i čerke sinovi, ali on je bio jedini. 4 djece sam imala. Sin mi je 90. godine još uključio se u pripreme. Se znalo šta se nas čeka. Ja sam bila tu do 15.10. Ne smijem se sjetiti tih dana. Ranjen je na Sajmištu kod vatrogasnog doma. Teško ranjen. Prebačen u bolnicu. U bolnici je ostao do samog pada. Tako da je on bio teško ranjen i sa kreveta su ga odneli na Ovčaru. Dvije tužne majke iz Sotina nikada Zoranu Milanoviću i Ivi Josipoviću neće oprostiti što ih se tjera da ponovno u sebi proživljavaju pakao kroz ćirilične ploče koje ih podsjećaju na ratne strahote, pa su ih zato jučer i skidale. Meni to baš toliko koliko oni kukaju za tim pločama, to nije strašno. Mi nismo ništa razbili. Mi smo tako mirno, staloženo poneli alat, ošrafili, vratili im kulturno, to je njihovo kulturno-umjetničko djelo, odnijeli na poglavarstvo, na urudžbeni, predali. Prilikom predavanja nas policija privede. I dok je većina ćiriličnih ploča u Vukovaru jučer pristojno uklonjena i predana gradskim vlastima, ona na policiji čak je dva puta razbijena. Prvi puta je to učinio 90%-tni hrvatski ratni vojni invalid Zlatko Zaoborni, a drugi puta Zorica Gregurić iz Zagrebačke udruge branitelja Vukovara. Ja sam privedena na večer s obrazloženjem, odnosno podnesena je kaznena prijava protiv mene za oštećenje tuđe stvari. U cijeloj toj priči mogu reći samo jedno da je istina, a to je u cijeloj toj prijavi, dakle, izraz tuđa stvar, jer ono tamo što stoji doista nije niti hrvatsko, niti hrvatsko vlasništvo, to je doista tuđa stvar i nakarada. Zorica se uopće ne boji aktualne vlasti, kao što se 1991. nije bojala ni četnika. Od početka vode maćehinsku politiku prema Vukovaru, stavljaju stol na još otvorene i svježe rane Vukovara. Jednom gospodinu Peđi Grbinu je dovoljno 20 godina da zacijele rane. Vjerujte, meni koja sam držala bebu, najmlađu žrtvu Vukovara, staru 5,5 mjeseci dječaka, bez pola glave, neće mi biti dovoljno 10 života da to zaboravim i da to prebolim. Velika je potpora i prijateljica Tanja Polić-Marković, inače udovica, čiji je suprug Radovan, hrvatski branitelj, preminuo od posljedica rata i logora. Jesu li po vama Milanović, Josipović i Ostojić dobrodošli u Vukovaru? Nitko tko ne poštuje žrtvu Vukovara nije tamo dobrodošao. Što se mene osobno tiče, ali i stav stožera jučer na tiskovnoj konferenciji, ne promijenili politiku prema Vukovaru, apsolutno nisu dobrodošli. Neće biti dobrodošli u Vukovar i na sva druga braniteljska događanja, a poglavito u kolonu sjećanja 18.11.2014. Ja sam od prvog dana rekla da on nije moj predsjednik, niti je gospodin Milanović moj premijer. Oni koji ne vole branitelje, ne vole stradalnike, ne vole grad Vukovar, nisu dobrodošli. Po izričitom nalogu ministra Ranka Ostojića, novi šef Vukovarske policije Miro Bradić jutros je naredio postavljanje još jedne, treće po redu ploče s ćirilicom. Nadobudni milicajac Bradić jučer je bio vrlo bezobrazan u ophođenju s majkama poginulih hrvatskih branitelja i ratnim udovicama. Prijetio im je sankcijama i zatvorom. Ja mislim da se tu nema šta suditi. Da smo mi dovoljno platili za ovu našu lijepu Hrvatsku. Ne bojim se ničega, samo dragog Boga se bojim. Evo, gospodine Veselica, imamo na početku odmah pitanje za vas. Vidite ovo što se događa u Vukovaru. Nakon što su išli na zatvorske kazne za predsjednika stožera gospodina Josića, za Stiva Culeja, za Marijana Živkovića koji je dva sina dao za Hrvatsku, sad aktualna neokomunistička vlast progoni
i najavljuje progon majki hrvatskih branitelja. Sve što su u životu imale, a to su njihova djeca, njihovi sinovi, dali su za Hrvatsku, sad im se prijeti zatvorskim kaznama. Novi šef policije u Vukovaru, prema izjavama upravo gospođa s kojima sam razgovarao danas, prijeti im sankcijama i zatvorom. Što vi kao hrvatski moralni autoritet i čovjek koji je najviše zarobio u komunizmu za Hrvatsku kažete na ovu situaciju u Vukovaru i te bezobzirne prijetnje vukovarskim majkama? Pa mislim da je to neprihvatljivo i nakaradno. S obzirom na velikosrpski četnički zločin, držim da ovako ponašanje vrha Hrvatske države na čelu sa Milanovićom, Josipovićom i Josipom Lekom, da je antihrvatsko, da je nemoralno, da je negacija viteštva hrvatskih branitelja, hrvatskog naroda koji je goloruk bio spreman braniti Hrvatsku od velikosrpske četničke agresije, koja je u stvari jugoslavensku armiju pretvorila u srpsku armiju i uzela sve oružje, tako da je bila treća sila Europe po naoružanju. A oduzela oružje teritorijalne obrane koje je hrvatski narod sam izdvojio u to vreme, jel, što je Ivica Račan kao predsjednik SDP-a, dakle, predao jugoslavensku armiju njena skladišta, oni su kao predali četnicima i velikosrpskim agresorima na hrvatski narod. I napravili su u Vukovaru što su napravili. Gospodine Šale, recite mi, vi ste bili visoki dužnosnik u hrvatskom pravosuđu cijeli niz godina. Kako, evo, kao bivši zapravo državni pravobranitelj gledate na sve ovo što se događa u Vukovaru i na ovu kontradikciju? Imamo članak 8 Ustavnog suda, imamo presudu koju lijeva vlast tumači na jedan način, a pravni eksperti i naravno stožer i svi ostali na ispravan način. Što vi kažete na to da se, eto, unatoč odluci Ustavnog suda Ploče i dalje nalaze u Vukovaru? Danas imamo situaciju najnoviju, dakle, po treći puta je šef vukovarske policije po nalogu Ostojića digao ploču sa ćirilicom, ali imamo, što ćemo vidjeti u javljanju telefonom iz Vukovara, ploču državnog odvjetništva. Vukovarsko državno odvjetništvo stavilo je natrag, ali ploču koja je isključivo na latinici. Kako vi gledate na to? Pa evo, odmah da kažem, jer sam ja dio, nekad bio i na čelu tog državnog odvjetništva, zapravo sad se ono ujedinilo, a nekad smo bili dvoje, da oni jedini očito znaju nešto o zakonu. Ustavni sud je decidirano jasno rekao kako se ploče mogu stavljati i tko ih može. Jasno je isto tako da djeca onih komunista koji su odlučivali kako će sud suditi, danas to rade na sličan način, ne da bi odlučili kako će sud suditi, jer je sud zaista sudi kvalitetno i nezavisno, nego oni izmišljaju sad politička tumačenja sudskih presuda. Dajte, molim vas. Tako bi mogli i tumačiti kiruške zahvate, jer sudska presuda je rad grupe stručnjaka najviše rangiranih u pravosuđu, posebice Ustavnog suda, i jedan političar koji tu presudu ili prihvaća ili ne prihvaća, misli da zato što sjedi u saboru ili u vladi može tumačiti kako njega volja. To znači da je nastavio ono što su njegovi roditelji nekad radili. Radili su to vama u komunizmu, o tome ćemo nakon telefonskog javljanja iz Vukovara. Mislim da na liniji imamo predsjednika stožera za obranu hrvatskog Vukovara, gospodina Tomislava Josića. Gospodine Josiću, dobro vam večer. Dobro večer, poštovanje, pozdrav gostima u studiju i svim gledateljima. Jučer, da, što se to danas događalo u Vukovaru? Vidjeli smo, evo, mi smo jedini u Bujici imali intervju sa dvije gospođe koje policija tereti za ono posljednje skidanje, odnosno oštećivanje ploče na vukovarskoj policiji. Imali smo intervju i sa dvije majke iz Sotina. Recite nam, mislite da će se i njima dogoditi ostvari zapravo ove prijetnje šefa policije koji je bio vrlo bezobrazan u razgovoru s njima, da će ih se sankcionirati, da će dobiti zatvorske kazne, isto kao što ste to i vi dobili?
Ja se nadam da neće, jer majke kao prvo nisu ploču uništile, nisu razbile, nisu otuđile, ploče su predane sve u poglavarstvo grada Vukovara, tako da mislim da ne bi smjelo to da se desi, može biti nekakav prekršajna kazna, vjerujem, ali mislim da kaznena da neće biti neka zatvorska ili uvjetna. Recite, vi ste rekli jučer na presici stožera da presude i prema vama i prema Culeju Živkoviću i još četvorici koje se očekuje ne priznajete. Zašto ih ne priznajete? Čujte, nakon odluke Ustavnog suda mislim da je svatko jasno mogao pročitati što je Ustavni sud poručio, da te ploče su postavljene protuzakonito i protuustavno. Prema tome, ako je neko već, ako se protiv nekoga vodi nekakav proces ili postupak, mislim da bi to moralo pasti u vodu, jer nije smjelo ni doći do toga. Znači, mislim da to treba pasti u vodu, ali poznavajući ovu garnituru vladajućih koji sada sjede gore, moguće da završimo na kraju svi na nekom golom otoku, jer to njima nikako ne odgovara. Danas je Državno odvjetništvo u Vukovaru vratilo latiničnu ploču. A policija je po treći puta stavila ploču sa ćirilicom. Sad će i naša režija pustiti da gledatelji vide što je vratilo Općinsko državno odvjetništvo u Vukovaru. Kako to komentirate, gospodine Josiću? Pa činjenica da izgleda izvao Državno odvjetništvo jedino razumije tumačenje Ustavnog suda. Znači, oni su odvjetnici i znaju što to znači i pročitali su to pravo. Ovi nažalost još nisu shvatili da krše članak 8 Ustavnog zakona, izgleda im je na pogrešnom jeziku napisano, trebali su to taj pravorijek napisati na ćirilici, pa bi možda shvatili onda i predsjednika i premijera i gospodin Leko, jer izgleda da oni to pismo jako vole i možda i bolje poznaju. Tako da mislim da je greška na Ustavnom sudu da je to na pogrešnom pismu napisala, jer svi ostali kogod je pročitao jasno je vidio da je prekršen članak 8 Ustavnog zakona Republike Hrvatske i to grubo prekršen. Evo, to je danas ponovio u izjavi za medije i šef opozicije Tomislav Karamarko. Što očekujete od nove vlasti ukoliko će doći do te promjene? Očekujete da ostanu dosljedni? Ja se nadam da će ostati dosljedni i da će Vukovar proglasiti mjesto posebnog pijeteta. Ako ne bude se to desilo, ako budemo i dalje imali ovu ćiriličnu invaziju i teror, onda ćemo se morati spajati s njima. I recite mi još, eto, vidjeli smo interventnu policiju danas opet ispred Vukovarske policijske postaje. Čini se kako se svake godine približava 18.11. i oni kao da žele što više zaoštriti i napraviti što veću dramu. Odakle toliko nedostatka razuma, da tako kažem, u sadašnjoj vlasti? Pa niti vole u Hrvatsku, niti cijene domovinski rat, niti cijene Vukovar. Nažalost, 18.11. budu toliko licemjerni da dođu ovdje i izigravaju neko ludilo i glume kako im je stalo i do žrtava i do tog Vukovara. Mislim da je to žalostno, međutim, mi smo navikli već na te njihove provokacije, međutim, ne mogu narod prevariti. Mogu prevariti neke, međutim, veliku već naroda ne mogu prevariti. Kako su se oni ponašali, tako će se i narod prema njima ponašati, međutim, oni to izgleda ne mogu shvatiti. Oni razmišljaju da narod prema njima se klanja kao kraljevima ili kao, ne znam, nija faraonima, međutim, to vrijeme je dana prošlo, narod je suveren, narod ima pravo da izrazi svoje mišljenje i narod ima pravo da izrazi svoje nezadovoljstvo. Prema tome to narodu može nitko zabraniti, ni političari. Gospodine Josiću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala i vama. Laku noć. Eto, gospodine Veselica, kada ste sanjali Hrvatsku kao zatvorenik u Staroj Gradišci i Lepoglavi, jeste li mogli misliti da će nam se ovo dogoditi, što imamo danas? Pa sigurno nisam mogao misliti, jer ja sam čitav svoj život i vrlo tešku robiju, gdje je bio plan da me stajno ubije. Mene treba ubiti Vinko Pintarić. Tajno po noći. To je bila odluka službe sigurnosti, jednog dijela službe sigurnosti Hrvatske i Jugoslavije i uprave KP doma Stara Gradiška. Jer su u Staroj Gradiški uglavnom Srbi bili rukovodioci. Hrvati su bili simbolični i nisu imali nikakvu ulogu u odlukama. A inače Vinko Pintarić je ubio troje ljudi. U okviru toga i svoju vlastu ženu. Imao je privilegije.
Moja tri brigadira ubili su 10 ljudi i dvije žene u drugom stanju. Oni su bili glavni izvjestitelji u mojim shvaćanjima politike i Hrvatske. Iako ja s njima uopće nisam razgovarao o politici, jer mi imam povjerenje. Prema tome, dakle, ja sam normalno imao jedan san, jednu viziju, jednu ideju, bez obzira na sve teškoće i na sve prijetnje koje su se nad menom nadvile, da će Hrvatska jednog dana biti slobodna, da će biti demokratska i da neprijatelji Hrvatske neće imati takvu ulogu da ponovo šikaniraju hrvatski narod i hrvatske branitelje koji stvorili hrvatsku državu. Prema tome, desilo se nešto što je strašno, što je vrlo opasno, što nije produktivno i gdje se hrvatski narod ponovo mora dignuti i napraviti jedan novi preporod i jednu novu kvalitetu hrvatske države, kao i hrvatskog grada Vukovara, koji je velika žrtva u Domovinskom ratu i gdje je veliko srpski faktor krenuo na Vukovar, kao što znamo, sa ogromnom vojskom, tenkovima, avionima itd. Hrvatski narod je bio goloruk. Ali ipak se goloruk hrvatski narod održao, organizirao i pored zabranu jeće sigurnosti na uvoz oružja i ograničio agresiju na jednu trećinu Hrvatske, došao do oružja pod vrlo teškim uvjetima i na kraju krajeva i pored suprotnosti nekih faktora međunarodne zajednice i velikosrpske agresije, oslobodio Hrvatsku Bljeskom i Olujom, koju su neki opet faktori proglasili zločinačkim pothvatom. Međutim, Haški sud je, kao što vidimo, ukidajući presudu Gotovini i Markaču, odbacio tu presudu da je to zločinački pothvat, da je to normalni pothvat slobode hrvatskog naroda za svoju nezavisnost, slobodu i prosperitet. Idemo sad na, evo, i drugi dio teme. Bili ste u zatvoru, već sam rekao, 11 godina i 46 dana, sudili su vas dva puta, na 11 i na 7 godine. Prvi puta ste osuđeni kao zapravo jedna od ključnih figura Hrvatskog proljeća, studentskog štrajka, a drugi puta ste čak 11 godina zatvora dobili zbog intervjua njemačkom Spiegelu. Jeste. I sad kad danas kažete mladim generacijama u Hrvatskoj da je netko zato je dao neki intervju nekim novinama dobio 11 godina, ljudi baš to i ne razumiju. A ne razumiju zato jer se o tome, po mom mišljenju, premalo priča. Tko je za to kriv? Je li za to kriva nečista savjest djece onih koji su vas progonili? Na kraju krajeva i ti progonitelji su još uvijek živi. Pa progonitelji, njihovi potomci su još uvijek živi. Oni se ponovo instalirali, imaju sve ključne pozicije i poluge u svojim rukama. Znači pravosuđe, političke stranke, Hrvatski sabor, službu sigurnosti i sve ostalo što je potrebno da bi oni vladali sa Hrvatskom i da ne priznaju u stvari Domovinski rat i jednu briljantnu i vitešku borbu golorukog hrvatskog naroda za svoju slobodu i nezavisnost što je hrvatski narod postigao Bljeskom i Olujom. Prema tome, dakle, ponovo se nalazimo u jednu tešku situaciju koju ja nisam mogao ni sanjati da se to desiti. Kad sam bio u zatvoru, bio sam svjestan toga da velikosrpska grupa i Hrvati izdajnici progone, da me žele uništiti, da žele spriječiti stvaranje nezavisne, slobodne i demokratske i prosperitetne Hrvatske države. I mislio sam da će nakon stvaranja Hrvatske države 90. godine, dakle na prvim slobodnim demokratskim izborima i višestranačkom sistemu koji je pobjedio, kao i otporu u velikosrpskoj agresiji i Bljeskoj i Oluji koji su konačno oslobodili Hrvatsku, da se to nikad više neće desiti. Međutim, nažalost, to se desilo. Prema tome, ponovo se mora desiti jedan preporod, jedna nova kristalizacija i simbioza svih snaga koje vole Hrvatsku, koje su viteške orijentirane, koje su nepotkupljive i koje moraju ukazivati na ove karcinozne procese i poteze aktualne hrvatske vlasti. Evo, idemo sad do gospodina Šale. Gospodin Šale, vaših 6 godina odrobijali ste od prvog do zadnjeg dana. Suđeni ste isto tako zbog studentskog bunta, ali ste suđeni onom drugom dijelu u grupi Hora. Pa eto, recite nam kakav ste tretman imali tih godina kada ste robijali. Inače, zanimljivo, evo, zajedno ste sad u studiju Bujice, zajedno ste bili u Staroj Gradišci. Da. Pa čujte,
ja sam još 89. dakle za vrijeme komunizma u tadašnjoj Iskri napisao otprilike jedan dio tog tretmana. Uvjetno, na brzinu pred televizijom mogu reći da je to bio prije svega jedan zločinački tretman kao i prema svim političkim zatvorenicima. Uglavnom, bili smo svi u grupi C. To je najteža grupa koja nema pravo čak ni pogledati dnevnik na televiziji na večer, gdje su svi ostali osuđenici prisiljeni gledati dnevnik. Njima je to dosadno, ali onda pogledaju malo i televiziju. Nama je i to bilo zabranjeno. Mi smo razgovor, ja sam završio u Samicu, jer smo imali razgovor jedan put mjesečno bi došla rodbina od 30 minuta. Ali kako? Između ovako bi bio samo ravni šank, da ga nazovemo. Jedan, u sredini jednu metar, metar i po prostor kud šeće policajac, i drugi šank tamo tako da smo razdaljine ja i obitelj koja je došla otprilike kao da ste vi na kraju stola. Meni je došla bila stara majka i to ima i u dokumentima, i dijete malo, čer sam dobio, ona imala 4 mjeseca kad su me zatvorili, tu je mogla ima godinu dana, nisu mi dozvolili da ih poljubim. Onda znate koje je to, tako da sam ja revoltirano ih potjerao i rekao da mi više nikad ne dolaze, jer ovakav tretman ni u fašističkim državama, a ovo je gore od fašizma, normalno da sam zato završio u Samicu, jasno. Da, bili ste u Samici jako dugo, razgovarao sam s Čičkom, čak mi je rekao i neke brojke. Koliko ste bili u Samici? Ne znam, to dugo. Nemojte me sad pitati jer stvarno se ne sjećam. Kad, ne znam, kad me nisu progonili nakon mojih bundova. Otprilike, evo, mogu vam izvješća tajne policije, dakle, koje su oni imali, ja sam ih uspio kao zamjenik ministra pravosuđa odmah u početku nove države pribaviti, jer smo tada selekcionirali to da ne bi uništili ovi komunisti. Pa recimo dva retka dobro je čuti. Kaže, u posljednje vrijeme osuđeni Šale eksponira se kao vođa političkih osuđenika, ne samo u odjelu, već i u cijelom domu zajedno sa Veselicom Markom. Oni ih organiziraju, savjetuju i upućuju kako trebaju reagirati i što trebaju činiti u situacijama u kojima se nađu. Raspolažemo informacijom da je osuđena iz glave 10, to su ova djela protiv naroda i države tada bila, to su politički zatvorenici, pokušao organizirati da štrajkuju. Dakle, da, i tako dalje, tako dalje. I tako dalje. Ali, recite mi, interesantno je, pokazali ste mi prije početka emisije jedno od izvješća koje je pisao, sad recite našim gledateljima da ne ispadne da vas ja navlačim, dobro, tko je pisao i kome je pisao? Pa pisao je poznati jugoslavenski četnički novinar koji se zove Đorđe Ličina. On je pisao poštovanom drugu Grujiću. A pisao mu je iz Zadra... Marinku Grujiću. Pisao mu je iz Zadra sa suđenja kad se 74. drugi put kad smo suđeni, kad je 13 ljudi bilo pred Županijskim sudom. Pisao mu je pismo, ovdje ga imam, u kojemu ga on obavještava da mu šalje službenim milicijskom poštom, dakle novinar koji službenom milicijskom poštom šalje podatke i što se događa u Zadru, da bi tražio od Račana i od njega, od Ivice Račana, da bi tražio kako formulirati daljnje optužnicu i što napraviti. Znači, oni su sastavljali optužnice, manje više, političko da. Vodstvo. Pa evo, pogledajte. Veliki nositelji demokratskih promjena 2000-te. Da. Aha, da. U navodnim znacima. Da. Kaže, o svemu što se bude događalo, ja ću vas na vrijeme obavijestiti. Što se tiče vaše kratke telefonske primjedbe o asimilaciji i nekim drugim, to se govori o optužnici, sad ćete vidjeti, i nekim drugim navodima vezanim za taj dio optužnice, moram vam reći da su na sastanku u Centralnom komitetu SKH u ponedjeljak 18. studenoga, dakle, kogod misli da lažem, može potražiti zapisnik od 18. studenoga, drug Račan i drug Bilić prihvatili sugestiju da se i taj dio optužnice unese u izvješća i tako dalje. Sad govorimo o njihovim nasljednicima. Kako komentirate, eto, te Ličine su tako utjecajne
u Hrvatskoj, imale su i direktnu vezu prema premijeru, bogati su vrlo, određuju što će kakve novine pisati. Kako komentirate, recimo, da su progonitelji ljudi iz komunizma i njihova djeca na ključnim pozicijama danas u hrvatskom društvu, a recimo u Njemačkoj su suspendirani i ne mogu obavljati nikakve javne funkcije? Pa, slušajte. Kaskamo za Europom. Upravo sam to htio reći, da je Europa poradi ovoga što se događa, ne samo kod nas, u tim takozvanim istočnim zemljama, morala donijeti i donijela u dva navrata. Iako hrvatska javnost zna samo za jedan, 25. siječnja 2006. deklaraciju kojom kaže, moram to pročitati. Da, ali brzo ili nemamo puno brzo vremena? Kaže, osuđuju se činjenice da pad totalitarističkih komunističkih režima u srednjoj i istočnoj Europi nije bio u svim slučajevima popraćen međunarodnom istragom zločina, što su ih tamo komunisti počinili. U točki 5 rezolucije piše da pače, počinitelji tih zločina nisu izvedeni pred sud međunarodne zajednice, kao što je bio slučaj sa stravičnim zločinima koje je počinio nacionalsocijalizam. Misli se na suđenje. Dakle, ako je Europa shvatila da se u Hrvatskoj progonitelji nisu, i ovi zločinci, jer to su zločinci, da budemo na čistu, ubiti toliko stotina tisuća ljudi, progoniti 45 godina, to može samo vrhunski zločinac. Tito je 10. zločinac na svijetu. Da mi i dalje hodamo po Titovom trgu, da mi i dalje imamo Kumrovec gdje djeca bez straha nose petokrake na glavi, crvene, ja nemam ništa protiv petokrake, ali to je oznaka baš komunizma, i gdje ti veliki zločinci, a danas pametnjakovići, žele prikazati nama, mladeži našoj, i svijetu, da je komunizam bio antifašizam. Mi nemamo ništa da pače. Antifašizam je mogao trajati do 45. i tu je završio. I Stalin je bio antifašista jer je bio u antifašističkoj koaliciji, ali najveći zločinac drugog svjetskog rata nije bio Hitler, nego Stalin. Drugi za njim je bio, iza Stalina je bio Josip Broz Tito. Ok, sad moramo, dragi gledatelji, na reklame. U drugom dijelu emisije ćemo otkriti još neke stvari koje će biti vrlo zanimljive. Idemo na reklame. Direktno HR od 1. listopada. 3, 2, 1. Obucite astronautsko odijelo i krenite s nama na veliko putovanje u otkrivanje svemira. Osjetite kako je hodati po mjesecu, saznajte sve o svemirskim letjelicama i još puno toga naučite od 25. rujna do 12. listopada u svemirskoj avanturi u Porta Novi. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, DIV, tvornica Vijaka Samobor. Direktno HR od 1. listopada. Gospodine Veselica, kako je bila uloga gospodina Ante Josipovića, oca aktualnog hrvatskog predsjednika Ive Josipovića, 71. godine? Pa njegova uloga bila vrlo opasna i brutalna. On je kao član izvršnog komiteta bio zadužen za likvidaciju Hrvatskog proljeća, bio je šef komisije za likvidaciju Hrvatskog proljeća i za izbor ljudi koji će biti progonjeni. Gdje je na osnovu njegovog izvještaja te komisije na sjednici CK 1972. godine donesena odluka ko će i kako bi progonjen. A tu je glavnu ulogu imao, dakle, Ante Josipović po nalogu jasnog vrha komunističke partije UDBA Hrvatske i Jugoslavije. Danas sam sreo Dražena Budišu u Zagrebu, malo smo tako razgovarali, onako s nogu, i gospodin Budiša mi je rekao, da rekao sam da ste gost, pa da zapravo primijetio je sljedeće, da je tužiteljstvo tadašnje komunističko zapravo doslovce prepisivalo u optužnice izvješće te komisije. Je li to točno? Sigurno da je točno. On je bio određen od vrha
partije i Tita u Jugoslaviji i Bakarića u Hrvatskoj, jel? Da bude taj koji će dati inventuru vodeći ličnosti Hrvatskog proljeća koji se bori za slobodu i nezavisnost Hrvatske. I određivao je kazne, jel, koliko kaznu dobiti. Ja sam bio na prvom mjestu, meni smo zadali šef kontrarevolucije. I kako ste nakon toliko godina zatvora doživjeli da je danas takav da je danas njegov sin predsjednik Hrvatske? Pa mislim, njegov sin se nije distancirao, on se ima djece nekih sinova koji su bili teroristi i neprijatelji Hrvatske koji su promijenili, ali nažalost Ivo Josipović se nije promijenio. On je rekao da i dalje u Knesetu u Izraelu da i dalje ustaška zmija harači sa Hrvatskom, što je laž, jel'i? Ja nikad nisam bio na ustaškim pozicijama jer je moj otac Stipe, odnosno Petar Veselica, poginio 44. godine u Kijevu prije Knina. Prema tome, dakle, nikad nisam bio na ustaškim, ja sam bio na hrvatskim demokratskim pozicijama. Gospodine Šale, kad su vas sudili za ovu grupu Hora, to je bila takozvana Hrvatska... Oslobodilačka revolucionarna armija. Dobro. U toj grupi zajedno sa vama suđenje i Mark Dizdar. Marko Dizdar. Je li istina, on je, ja mislim, osuđen na 11 godina zatvora, od čega je 3 godina proveo u samnici. Je li istina da ga je isljeđivao osobno Ante Josipović? Mi nismo znali koga isljeđuje. Meni je Marko rekao da je njega Ante Josipović isljeđivao, kao što sam i ja rekao, mene je isljeđivao ovaj što je bio šef državne sigurnosti u Hrvatskoj. Ja sam ga prozivao u Saboru. Dakle, sigurno ga isljeđuje... Marko Dizdar ti je rekao to, da. Da, da, Marko mi je to rekao, a sigurno jer mi je i Đuro Perica rekao da je i njega isljeđivao u jednom drugom procesu, gdje je Đuro bio osuđen najprije na smrt, pa nakon toga... Kako su izgledala ta isljeđivanja? Grozna, pa poznato je to što sam ja upravo bio i objavio po izlasku da su me recimo vezivali za radijator po 24 sata bi bio vezan lisicama stisnutim za radijator. U principu nisu ostavljali tragove dok su vodili te istrage da bi se vidjelo oko natečeno i ovako. Međutim, ovakav način vezivanja i tako dalje je bio još gori nego da vas istuče neko pa da vas pusti. To je bio poznati Vugrinec koji je išao u mirovinu pred 5-6 godina, ali ja sam u Saboru prvom sazivu dok sam bio u Saboru svaki puta tražio da se Vugrinec najprije ne može biti na čelu Hrvatske državne sigurnosti, a drugo da se makne i da odgovara za to što je radio. A njega je štitio Ivan Jarnjak, to znamo, ali idemo sad vidjeti u prilog. Samo da vam kažem jednu stvar. On je čak predavao na policijskoj akademiji, pa su mu ti akademci, to znam, znali na ploči napisati Terminator Vugrinec vezao šalu za radijator. Aha, Vugrinec Terminator vezivao šalu za radijator. Jer studenti su to doznali, pa su to pisali. Da, vrlo nezgodno za jednog profesora. No dobro, da vidimo sada je li se uistinu promijenio predsjednik Josipović ili se nije promijenio kao što to kaže dr. Marko Veselica. Prilog 2. Vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske, gospodina Ive Josipovića. Drugarice i drugovi partizani, antifašisti, visoki dužnosnici, prijatelji. Današnji je dan jedan od najvažnijih dana u hrvatskoj povijesti. Današnji datum je jedan od najvažnijih dana u hrvatskoj povijesti. To je dan kada su se antifašisti, naši očevi i djedovi, pobudili protiv zla i nepravde. Ovdje, na ovom mjestu. I zato ovdje, na ovom mjestu, vama i svim građankama i građanima Republike Hrvatske čestitam dan antifašističke borbe. Eto, gospodine Veselica,
Vidjeli smo govor ove godine, ovo nije govor iz nekakve 54. godine, ovo je uvod u govor u šumi Brezovica 2014. godine našeg predsjednika. Na kraju smo vidjeli i njegovo rukovanje na Svetoj nedjelji u Ludbregu sa tamošnjim župnikom. Kako je to moguće? Je li narod slijep? Je li oni ne vide da se prvo slika s nekom babom tamo koja nosi kapu sa tri roga i bori se protiv Boga, a onda ide daje ruku svećeniku? Mislim, ja ovako narodski postavljam pitanje, dajte mi vi profesorski odgovorite. Pa nije, jer njegov je zadatak prije svega da provede, da pomogne da se provede rezolucija Europskog parlamenta koja je usvojena u dva navrata, je li? Da. 2006. i 2009. Devete, tako je. I da na neki način motivira i predloži Hrvatskom saboru da se provede lustracija, dakle da se ti zločini utvrde, jer je više Hrvata ubijeno nakon Drugog svjetskog rata nego u ratu, i to nevini. To je Križni put, Bleiburg, jame i sve ostalo. Dakle, to ubojstvo nevinih Hrvata samo zato što su Hrvati, a nije smjelo ubijati ni zarobljenu vojsku po međunarodnom ratnom pravu i rezolucijama koje su donesene, trebalo je ispitivati, a ne ih ubijati bez suđenja. A ubijeni su mnogi koji uopće nisu bili ni ustaša ni domobrana, nego su bili obični civili i bili su hrvatsko orijentirani. Prema tome, on bi, dakle, treba biti inicijator da se rezolucija Europskog parlamenta 2006. i 2009. godine i rezolucija Hrvatskog sabora primijeni i da se stvore metode i načini, institucije i osobe koje će raditi na tom pitanju. Da se taj zločin analizira i da se u stvari dade kvalifikacija toga komunističkog velikosrpskog zločina i Hrvata izdajnika koji su bili imali kapitalne pozicije u Hrvatskoj i Jugoslaviji u tom periodu 45-90. godina. Međutim, on to nije napravio. Gospodine Šale, dajte mi recite, ja sam došao do podataka vezanih uz gospodina Veselicu, ali komentirajte mi vi, kada se je tražilo ovo izvješće, pa da jedan znanstvenik ga je htio objaviti, pa mi tvrde da je objavu izvješća tog iz 72. godine, čini mi se, kada je gospodin Josipović bio šef te komisije, govorimo o Anti Josipoviću, da je objavu tog izvješća zabranio Igor Dragovan, glavni tajnik SDP-a. Zbog čega oni ne daju pristup arhivima u potpunosti, kao što je to slučaj u Sloveniji, i šta skrivaju? Pa, za mene je sasvim logično da oni to ne daju. Logično je iz jednog prostog razloga što su oni ostali u svim segmentima vlasti, kao prvo, a drugo, u segmentima, evo ovdje smo sad gdje na televiziji, ali vi ste jedna lokalna televizija, iako sa puno gledatelja, ali državna televizija, pa znate ko je na čelu i tko mu je bio otac, a tko je i on bio. Prema tome, logično je da svi ti ljudi su u tim izvješćima morali biti spomenuti kao neki koji pribavljaju informacije, kao neki koji daju informacije, kao neki koji sve to sistematiziraju, a ti neki su ili roditelji ili oni isti. I sigurno je da oni čuvaju te arhive za sada dok su oni živi i dok im nije u interesu da se dozna što su radili. Budiša mi kaže čak da su bile, da malo spomenem jedan bizaran detalj, kaže kad su pretresali stan koji su kasnije oduzeli gospodinu Veselici, da su našli kutiju žileta pod nazivom Smart, a studentima kojima su pretresali sobe u studentskim sobama, pronalazili su vilice i noževe. Svi studenti imaju vilice i noževe u svojim sobama. Logično, jer jede doma. Ali ne, u komunizmu su i te žilete, i te vilice, i ti noževi zapravo bili od strane tužilaštva tretirani kao hladno oružje i kao dokaz za vaše želje da nasilno preuzmete vlast. Znači, sa vilicama, noževima iz menze i žiletama. I da vam kažem samo jednu bizarnu sliku. Na Svetog Antu, 74. dakle, to vam je 13. lipnja, kad je došla UDBA u moj stan, dijete mi je imalo 4 mjeseca, nakon takvog pretesta koji su napravili, zahtijevali su od moje žene da skine pelene djetetu, da bi vidjeli da li krijem oružje u njenim pelenama. Evo, da li postoji bizarni slučaj? Strašno. Gospodine Veselica, vaša kći, njoj, mislim da je riječ o Ines. Jest.
Njoj su uzeli putovnicu zbog toga jer se na jednoj od fotografija u posjet koje je došla UDBA zagrlila sa Svetim Ocem Papom. Je li to točno? Je, to je točno. Bila jedna delegacija Hrvatske katoličke omladine iz Isusovačkog korpusa iz Palmoće ulice, gdje su bile njih dvije. I njih dvije iznijeli su moj slučaj i slučaj naše obitelji. Njih dvije je javno zagrlio Papa Svetodac Ivan Pao drugi. I mene blagoslovio. Imam njegov certifikat blagoslova. Jel? I ima veliku zaslugu što sam ja ostao živ. Jer da nije bilo takvih intervencija međunarodne amnestije, Svetog Oca Pape, Margaret Thatcher, Jacques Chiraca, jednog dijela Nobelovaca, kardinala Kuharića i drugi, ja ne bi bio živ, jer bi bio tajno ubijen. Jel? I ali onda su njoj oduzeli putovnicu, tek je dobila putovnicu 90. godine. Vidimo da, crkva je uvijek bila uz Hrvate i one koji su progonjeni, međutim danas smo opet doživjeli to da progone crkvu, da progone katoličke aktiviste. Sad ćemo vidjeti jednu sliku. Gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, jedan od rijetkih političara koji je u bolnici u Svetosimunskoj, pardon, ne u Svetosimunskoj, nego u Vinogradskoj, posjetio katoličku aktivisticu doktoricu Ružicu Čavar, na koju je divljački nasrnuo jedan nasilnik, jedan monstrum, član inače organizacija koje su antikršćanski orijentirane. Kako komentirate, gospodine Veselica, eto, da su gospođu Čavar, čiji je suprug Mate Čavar bio i politički zatvorenik na Svetom Grguru, da su je zamalo ubili u Zagrebu, zato je li dijelila nekakve letke? Pa to tretira vrlo negativno, jel? Jer ona ima ogromne zasluge, jel? I ogromne žrtve koje njen suprug Mate podnio i mora je pobjeći iz Hrvatske, da ne bi bio uništen, možda čak i ubijen, jel? I takva jedna gospođa koja ima katoličku i hrvatsku orijentaciju na takav način je progonjena od jednog čovjeka koji je negativan i koji je kriminalno i patološki orijentiran i koji je na nju nasrnio i htio je napraviti teške poteškoće. Idemo sad, oprostite, znam... To ocjenjuje jako negativno, jel je? Bez katoličke crkve ne bi bilo hrvatskog naroda. Idemo sad na telefonu, imamo i drugog našeg gosta večeras koji se javlja putem telefona, to je ugledni hrvatski odvjetnik, gospodin Željko Olović. Gospodin Olović, dobar vam večer, oprostite što ste malo čekali na liniji. Dobro večer vama i vašim gostima. Sad kratko o jedno, o dva druga slučaja da malo vidimo i taj moralni dignitet obitelji Josipović, da malo i o njemu progovorimo. Hrvatski tjednik, jedan od rijetkih nezavisnih magazina, objavio je nedavno jednu priču o ujni Ive Josipovića, Husni Matić. Ona je bila udata za njegovog ujaka Tita Staničića. Gospođa tvrdi, ni manje ni više, nego da je Ante Josipović falsificirao oporuku njenog supruga, da joj je ukrao stan, a da je to u pravnom smislu sve kroz papire proveo sadašnji predsjednik Hrvatske Ivo Josipović. Je li to točno? Vas to ne pitam slučajno. Vi zastupate u tom slučaju gospođu Husniju Matić. Da, upravo ste. Gospođa Husnija Matić, nažalost, nakon mnogo godina se obratila za pravnu pomoć da ja pružim i uistinu začuđujuće da se na jednom malom sudu u Makarskoj vodi jedna tako dugotrajna parnica u kojoj gospođa Husnija Matić ništa drugo ne traži nego ona prava koje pripadaju i njoj i njezinom bolesnom djetetu. Da bi cinizam došao do svog vrhunca, desilo se to da upravo sa druge strane njezin protivnik je Ante Josipović. Možete misliti kakve peripetije, kakve probleme, sa čime se sve susreće gospođa Matić u ostvarivanju svojih prava. Samo primjer radi vam navodim, parnice se vode već punih 20 godina, a da je direktno, da tako kažem, interferiran u sve i sadašnji predsjednik, gospodin Ivo Josipović, vidljivo je iz činjenice da određeni faksovi koji su se upućivali na određene adrese, slani su upravo sa adrese, odnosno sa telefaksa
vlasništvo gospodina Ive Josipovića. To ukazuje na njegov moralni dignitet, to ukazuje na sve ono što su i vaši gosti pokušali večeras ukazati, a to je da se radi o osobi koja je vrlo sumnjivih moralnih koja ima vrlo sumnjive moralne kriterije, a sa punom odgovornošću možemo reći da se radi o veleizdajničkoj protuhrvatskoj politici koju on provodi. Da se samo osvrne nam nekoliko činjenica. Da. Znate da je u Dubrovniku na poziv bio poziv za koncert Beogradske filharmonije, da je gospodin Ivo Josipović izdajnički praktički pretvorio agresiju Srbije, Crne Gore i JNA na Dubrovnik, zamislite, u splet nesretnih politika. Znači, ko nas bre zavadi? Da, drugo, da sad ne skrećemo s teme. Strateško partnerstvo sa Velikom Britanijom, poznatim neprijateljem Hrvata, i prihvatio provoditi ne hrvatsku politiku, nego britansku politiku u regiji, a ne misleći da ono što je bitno, a to je da je on predsjednik Hrvatske. Gospodine Olović, u izraelskom knesetu optužuje svoj hrvatski narod i tako, i tako dalje, i tako dalje. Da se sad ne ponavljamo, imam za vas još jedno pitanje. Morala, još jednu činjenicu, postoji naime osnovana sumnja da je, ako se sjećate, velikog hrvatskog glazbenika Lovre Plemenitog Matičića, koji je ostavio jednu veliku svotu novca, njemačkih maraka, za pomoć hrvatskim glazbenicima, mladim hrvatskim glazbenicima, dakle da se osnuje zaklada, a u to vrijeme kad je taj novac bio deponiran u austrijskoj banci, gospodin Ivo Josipović je bio tajnik glazbene unije i jedino je on imao pristup tom novcu, a dobar dio tog novca netragom je nestao. Ja ne tvrdim ništa u ovom trenutku, ali postoji osnovana sumnja da je i tu činjeno nešto što se protivi ne samo moralu predsjednika, već svakog normalnog i čestitog čovjeka. Gospodine Olić, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Molim lijepo i još jednom hvala. Evo, gospodine Šale, vidimo da je na udaru čak i zaklada Lovre Plemenitog Matačića. To govori sad o moralnom liku i dijelu, ali ono što mene više zabrinjava je danas vijest koju sam primio, a to je da je aktualni predsjednik preko nekih agenata u SOA-i, u obavještajnoj službi, zapravo lobirao za to da se prate i prisluškuju neki ljudi u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj, a između ostaloga i neki novinari. S obzirom da se nekad uvijek dizala velika frka kad je to radio Ivić Pašalić i HDZ, kako to da sada, kada eto Josipović spletkari po SOA-i i naručuje prisluškivanje i praćenja novinara, i to u privatnom aranžmanu, kako to da se o tome šuti, evo, osim u Bujici? E, kako? Pa, kao što sam i prije kazao, šuti se jer su i državna televizija i svi upravo ili rodbinski, ili ideološki, ili bilo na koji drugi način usko povezani, i sigurno je da protiv sebe neće ništa govoriti, niti protiv sebe nešto raditi. To je sasvim jasna stvar. I zato, kad se govori o nezavisnom novinarstvu ili bilo čemu, to je ono što u Hrvatskoj možemo naći pod povećalom. To da budemo na čistu. To je režimsko novinarstvo, to je režimski način prikazivanja stanja stvari i o tome nitko ne govori, osim iznimaka, recimo, kao što ste vi, ne znam... Ali evo, nekoliko... imamo i primjer novinarstva, evo danas, recimo, Davor Butković piše u Jutarnjem listu o tome, prenosi riječi Al Gora o tome kako je Orah neka nova snaga, najveća zelena stranka u cijeloj Europi, najsnažnija. Naravno da mu je te informacije dao Ivo Josipović. Kako to da, ne znam, predsjednik tako dojavljuje novinarima informacije tog bizarnog tipa, onako? Pa, naročito Butkoviću, koji ne plaća porez Hrvatskoj državi. Između ostaloga, i po tome je poznat, da. Između ostaloga. Pa, čujte, ista je to ekipa. Mislim da time sve rečeno. Oni rade zajednički, iste ciljeve imaju, ista su im sredstva i jasno je da onda komuniciraju na taj način.
Eto, gospodo, ja bi s vama mogao razgovarati 3 sata. Vrijeme, sat vremena je proletilo brzo, imali smo puno tema. Gospodine Veselica, hvala vam lijepa što ste došli. Zvaću vas i pojedinačno u emisiji da možda prođemo i neke druge stvari. I vama, gospodine Šala, uistino hvala na gostovanju u Bujici. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, što mogu? Emisija bi trebala trajati duže, ali mi ne daju da duže vodim Bujicu i vodim je 3 puta na tjedan. Pozdrav gledateljima Bujice na svih 10 televizija koje nas prate u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini i cijelome svijetu. Doviđenja.